Dragi moji rakovi, dobrodošli meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo rakovi kakve to poruke i energije, nadamo se odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost neće da bude ovo čitanje za svakoga raka koji bude gledao ovaj video. Ako ovo ne bude vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas pogledajte video za vaš podznak, mjesec i za Veneru. Možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijuni rak, ako ja to uvek kažem za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima. Da mi to znate. Kako su moji rakovi? Jeste mi dobro? Da vidimo šta se to dešava i šta ćete da se dešava kod vas. Ajmo. Da vidimo koja je to uopštena energija, znači za ovo čitanje. Šta je ovo? Đavo, ni manje ni više. Gospodin Đavo. Možda imate posla sa jarcem. U tom slučaju ovo nije toliko loše. Znači, ako nemate posla sa jarcem ili ako nemate vi negdje u natalu podznak mjesec Veneru u jarcu, onda je malo druga situacija ovdje. Obsesija, kontrola, požuda, seksualna energija, fantazije. Znači, imamo ovdje manipulaciju, isto tako ljubomoru, posesivnost. I ova jabukica, da li je ovdje zabranjeno voće? Da li je ovdje i tajna veza za neka od vas? Ili ovdje postoji nešto zabranjeno, ili postoji neka treća energija, znači koja se meša. Da li je to, možda bude čak i njihov strah, vaš strah, ili, znači, neko sa strane, bivša, sadašnji, znači, sadašnja familija, bilo ko može da bude, ok, ali ovdje postoji neka velika preprekica, ali postoji ljubomora, postoji obsesija, znači, definitivno. I ta seksualna, što je zmija, kundalini energija, seksualna energija, pa 10 mačeva, opa, šta se ovdje izdešavalo? Jel' bilo žestoko u toku retrogradnog Merkura i još pun mjesec? Jel' bilo nešto? Ali vidite, ovo neće, ako ste imali raskid, prekid, ako se ovdje nešto izdešavalo, neće dugo da potraje, tišina. Pošto crvene ruže ovdje su, vidite, znači, definitivno, vi kao čak možda da ste rešili, ovo je za ovaj kraj, neću ja više, znači, da ostanem, pokušavala sam sve. I šta je bilo? Ništa. Znači, umorio sam se, ne mogu ja više ovo da popravljam. Ne mogu, umorio sam se, znači možda je moja lekcija da ovdje da počnem da prihvaćam situaciju i nije na meni da ja nekog popravljam, nego ili ću da prihvatim ili neću. Ali dobro znam da ovo za mene nije zdravo, da je ovdje nešto toksično. Možda ste vi donijeli odluku da je ovo za ovaj kraj. Ali ja baš ne bih rekla da će ovdje neko samo tako da to elegantno prihvati i da vas ostavi na miru. Samo da znate. Ili čak razmišljate o tome, ako se ovo nije desilo, razmišljate o tome da napustite neku mnogo toksičnu situaciju. Ovo može da bude, vi koji ste novi, situacija kada je vaš ljubavni partner, ljubavni život u pitanju, naravno, za većinom od vas jeste ljubavno čitanje, ali može da bude isto tako vezano za karijeru, posao, može da ovo bude šef koji vas izluđuje, pa da date otkaz konačno, znači, pa da nađete novi posao ili promenite karijeru. Znači, ovo možda bude neko iz familije. Vi znate već koja je ta zmija. Ili, znači, sad ne mora da bude, rekla sam, ok, uzmite kako i šta rezonuje sa vašom situacijom, ali shvatili ste poruku ovdje. Dobro je. Aha, 10 štapa, 10 mačeva, dobro je. Kraj mnogo teškog perioda, mnogo stresnog perioda. Vreme je sada da ovaj teret ostavite u prošlosti. Ok, spustite ga, nemojte umoriti. Evo, ja sam rekla, umorili ste se. Znači, vi ste ovdje pokušavali sve. Na sve moguće načine, kao da ste rekli, evo, moje je da naučim da prihvatim situaciju i da izaberem da li ja pristajem na ovo na ovo ili ne pristajem. Znači, ne mogu da ja tebe popravim. Da, nikog da popravim, niti želim. Znači, opa, kako čitanje, imam ovdje ovan lav strelac, vaga blizanac vodolja, oblašenje, aha, pa tišina, pa stagnacija. Što se ovdje izdešavalo? Ali ovo mi se sviđa, imate 10 mačeva, 10 štapa, ovo mi se sviđa, kraj. Ovo će da bude sada zauvek kraj. Ako ovo nije suđeno da se nastavi, ako ovo znači ne može da bude bolje, ako znači za vas čeka, postoji nešto bolje, privatno, poslovno, uopšte nema veze, znači, ali neće biti više po starom. Evo i vi sada na drugi način gledate cijelu situaciju. Znači, i za nekad vas i ta vaša osoba, kogoda je ta osoba za vas, će da, znači, vidi situaciju iz vašeg ugla. Ako to jeste moguće. Ako nije, barem kao da neko olakšanje vam ovdje stiže. Konačno ćete da pustite ovaj teret koji nosite, pošto kao da ste iscrpljeni, kao da znači malo ste se izgubili u cijeloj ovoj priči i veliko olakšanje ćete da osjetite, znači kada ostavite ovaj, spustite taj teret, pošto onda je as štapa sljedeća. Evo kralj mačeva ovdje, ha, pa snaga, pa 3 novčića, pa 5 novčića, pa više vas, dosta vam je. Znači ovdje, stalno jedno te isto, vi ste se ovdje vrteli u začaranom krugu, 6 novčića, pa malo nešto popravi, pa koči, a to ste vi, aha, ima da preuzmete ovdje kontrolu nad situacijom, ajde, baš me sada zanima, vi koji imate posla sa nekim narcisom, pošto ima ovdje i toga. Definitivno. Neko ko je bezobrazan, koji baš ga briga kad vas povredi, samo gleda sebe, svoj interes, svoja posla, možda i laže, znači s ovim đavolom Bog zna šta radi. Vi koji konačno, za neka od vas, imamo ovdje tu situaciju, evo čao kakao, znači zauvek kraj, da konačno shvatite, ti nećeš nikada se promeniš, nije na meni, nisam ja Bog, znači da ja nekog popravljam i slično, ne želim. Ili na meni je, kao što sam rekla, ili ću da te prihvatim ili ne, ali ovo meni ne treba. Znači meni treba normalan život, zdrav život, zdrav čovjek pored mene, znači meni to ne treba. Vi znate ako ovo jeste vaša situacija, za ostale, znači koje nije baš do tu došlo, ok, ali neka prepreka postoji. Vi koji dobro znate da osoba nije loš čovjek, da ima srce, da mu jeste stalo do vas, ali ovdje neko, ta zmija, ili je njihov strah, ili je neko sa strane ko se petlja, vi znate, prepreka neka postoji, ok, vi ste se povukli u sebe posve, vi ste, znači, vi ste kao da si ovdje razmišljate da li da zauvek stavite tačku na ovo, ili ste to već i uradili, ili ne. Čak možda ovdje ste počeli da razmišljate, možda mene sreća čeka negdje drugdje, možda, znači, nije suđeno, pošto toliko prepreka, ja sam se umorila, uvek rešavam samo prepreke, uvek probleme, uvek nešto, znači, možda, jednostavno to, možda nije suđeno, kad si ti s nekim gdje stalno moraš da rešavaš sve veću prepreku, znači, taman jedan korak napred, 10 nazad i tako stalno, možda ovo nije suđeno, što ja to forsiram, možda treba da pustim, možda treba, znači, da pustim sve, da neko gore mene usmeri. U kakvo čitanje, ovo je žestoko. Evo as štapa, aha, usmerit će vas, znači, na as štapa ovdje. Evo carica imamo ovdje, wow, aha, ništa vi meni ne brinite, ovo je dobro. Ovo je, znači, najgore je prošlo, definitivno. Vi koji treba da nastavite sami, da svoju sreću, znači, bolje za vas, potražite drugde, tako će i da bude. Ok, pogotovo vi koji jeste imali posla sa zmijom, ako je to vaša osoba ovdje, ova zmija, ok, narcis, lažov, prevarant, bolesnik i slično, znači ako je to za vas onda, vama znači definitivno rešili ste zauvek da stavite tačku na taj odnos. Ostale, bome ovdje očekujte propisno pomirenje, što bi ja rekla as štapa. Kao da će nekome sada da klikne, pošto imate 10 mačeva, 10 štapa, imate ovdje caricu. i obešeni. Znači, neko će da promeni razmišljanje, perspektivu kad ste vi u pitanju i kogod da se ovdje meša, ili je to njihov strah. Nekome će da klikne šta ja to radim, ja sabotiram moju sudbinu, šta ja to radim, pa imam caricu, cara pored sebe, znači šta ja to radim. I kao da će da mu dođe neka ideja ovdje, da mu klikne kako da popravi, kako da znači osveži, kako da započne sa vama, kako da se, ova osoba će htjeti da se razvija zajedno sa vama, samo da znate. Čak možda želi dete sa vama, ako jeste u godinama gdje možete da mi zatrudnite. Wow, kako čitanje imate ovdje. Ovdje će da bude ili nema, nema sredine i to je u redu. Vi koji nemate posla sa onakvom, sa zmijom, ok, znači da tako kažem, tako mi jednostavnije, kao da sada, možda nije bilo pravo vreme, možda, ono, znate, kad jednostavno nije pravo vreme za nešto, a sada, kao da će, znači, da bude pravo vreme, sada će da se počnu da se dešavaju prave stvari između vas i te osobe, ili na tom poslu, ili kogoda je ta osoba za vas, možda bude isto tako, znači, neko, ko što sam rekla, iz familije, bilo ko. Ajmo da vidimo, 8 pehara, evo, da, kraljica mačama dosta, puše vam se iz ušiju ovdje, koliko ste ljuti i besni, znači, aha, as mača, istina. Aha, vreme je za istinu. Vreme je da si priznate istinu. Znači šta gotovo za vas predstavljalo ovdje. Aha, 5 mačeva. Evo, šta sam ja rekla? Aha, self-defeat, manipulation imam ovdje. Neko će da shvati, pa šta ja to radim? Izgubio, igrala sam se, sabotirao sam. Znači, ovo sve. Šta ja to radim? Pa jesam ja normalna, jesam ja normalan. Šta ja to radim? Znači, imam ovakvu osobu pored sebe. Šta ja to radim? Pa sam ja stvarno, šta je naopako sa mnom? Vi znate ako je ovo, znači, sada za vas. Ili čak i vi koji jeste imali posla sa zmijom. Znači, neće ni njima baš biti lako, pošto eko ćete da im ono povredite. Ova osoba mrzi, ako ovdje neki narcis u pitanju, znači mrzi da ga neko ostavi, da ga neko napusti, da ga neko otkači. Znate, neće ni njima biti lako, znači čak možda ćete da im saspete istinu u lice, pa ono žestoko, kratko, jasno, bez drame, kratko, jasno. I neće im biti dobro ovdje, samo da znate. Vitez pehara imamo ovdje, aha, ponude stižu, ajmo as štapa. Kako čitanje žestoko? Vi imate danas najžešće čitanje. Ajmo da vidimo as štapa, kraljica pehara, to ste vi ovdje, pa paš pehara, aha, sad se neko će da se, aha, kralje mača, šta je ovo? Nečije ledeno srce ćete, znači, ovdje da otvorite. Vidite ovo, znači vi sad znate, ako to jeste moguće, ako imate posla sa ovakvom osobom, to nije moguće, njima ne može ni Bog da pomogne. Ako osoba ima dijagnozu, ako osoba, znači, je pre svega mnogo loš čovjek, ako ih baš boli briga za vas, za bilo sve na ovom svijetu, nego samo im je glavno da svoj ego nahrane, kao da, znači, ono, znate, ako imate posla sa nekom osobom koja samo iskorištava ljude kao za svoje sopstvene ciljeve, pa ih baš briga koga povredi na tom putu, usput, ono, baš ih briga za sve osim za sebe. Ako je to vaš slučaj, znači vi ste ovdje završili zauvek. Ima da se pozdravite propisno sa njima i to je to. Znači, ili čak možda za neko od vas bez reći samo da odete, to im je još gore, pa ih blokirate, to im je još gore. Znači, isto tako da znate, ok? Kada ne dobije ništa od vas, to im je najgore. Samo da znate, ako vi koji imate posla sa narcisom, ok, ili slično. Za ostale, ova osoba ima izazov. Znači, kao da ima zablokiranu srčanu čakru, imala je, dok nije imala posla sa vama. Vaša ljubav, kao da će dopre do njih. Neće preko noći da bude sad promjena, wow, ali kao da malo po malo, imate paš pehara ovdje, znači da neko počne da otvara srce, da neko, pošto ova osoba zna da može vama da veruje, pošto šta je carica, je kao majka, Znači, ova osoba se sigurno osjeća sa vama. Zna da je njihovo srce sigurno u vašim rukama. Zna, zbog toga, kao da će da kaže, imamo ovdje, znači ja štapam, kao da će da kaže, znači sama sebi šta ja to radim, pa sam normalna, šta ja to radim. Znači, ovakva osoba neće nikad više da mi uđe u moj život. Prihvatila me je, znači, i moje mane, i moje vrline, sve. Zna ko sam, šta sam, sve je prihvatila. Šta to radim? Znači, ova osoba neće da me ostavi. Ova osoba me je prihvatila. Vreme je da ja sam sebe prihvatim. Vreme je da pustim moju osobu, da joj otvorim srce, pošto znam da ta osoba to zaslužuje. U kako imate čitanje ovdje? Evo, da, dugo ste ovo čekali. Vi ste već možda izgubili nadu. Ajmo da vidimo caricu. Evo, 7 pehara imamo opet ovdje, aha, pa 6 novčića, aj, stiže ovdje možda neki poklončić ovdje. Evo, ljubavnici, ljubav će da pobedi. Ljubav će ovdje da pobedi, samo da znate. Ako je to moguće, rekla sam sve da se ne ponavljam, ok? Evo, pravda, upravo tako, pravda. Aha, neko će htjeti da ispravi situaciju ovdje. Da li je neko ovdje razveden ili će da bude razveden? Imamo, znači, ili vi koji ste bili u braku sa zmijom, pa neko ovdje planira da, znači, podnese zahtev za razvod. Ili se to već sada dešava, pa je u toku razvod za neke od vas. Ili, ako je ta osoba razvedena, pošto kralj mača može da bude neko koji je razveden, ok? Ili kraljica, uopšte nema veze, pa ga je bivši, znači mnogo su ih povredili, oštetili na neki način i zbog toga ima problem da se otvori ponovo. Vi ili majka je to sredila. Znači, vi znate kako i šta rezonuje sa vašom situacijom, ali evo, vidite ovo, znači, mnogo mi se sviđa ovo. Ajmo dvije ove, samo je rakove. Šta imamo ovdje? Šta je ovo, duše moje? Vodite računa ako ne želite da mi zatrudnite. Ok? Za neka od vas šok vesti u trudnoći. Samo da znate. Molim vas, ovo nije za sve vas. Ili vi ili neka osoba bliska vama. Samo da znate. Da, neko se ovdje igrao. Sabotirao. Znači, definitivno. Aha. I što imamo ovdje? Autumn time. Da li, znači, ste ovu osobu upoznali kada je bila jesen? Ili čak za neka od vas ove jeseni, ako to želite, vrlo moguće vesti u trudnoći. Ili čak neko treba da se već i porodi ove jeseni. Znači, molim vas, uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Ok? Ali jesen jako je značajna kada je ova osoba u pitanju. Vi koji ste slobodni, vi koji zauvek ste stavili tačku na neki užasan toksični odnos, evo, znači sada se posvetite sebi, iscelite, vrlo moguće ove jeseni, znači upoznajete vašu osobu, ok? Stiže ovdje, znači imamo pravdu, vaša osoba, ok? Da znate, vi koji ste izašli iz užasne toksične veze. Ajmo da vidimo posao, novac, karijera. Izbalansirajte karijeru, posao sa privatnim životom. Vam ovdje, znači, je savjet. Znate, ajde još dve. Možda neko ovdje preteruje. Divine blessings, a gift from the universe. Znači, dolaze blagoslovi ovdje. Kao da poklon od univerzuma u vidu. Znači, uvećanje zarade, nekog novca. Ovo je jako dobro. Take a vacation, da li neko planira odmor, znači, ili ovdje savjet da malo odmorite, znači. I šta imamo ovdje? Huge breakthrough, finally, konačno veliki pomak, konačno veliki uspeh. O, ovo je za vas koji ste se mnogo trudili pa nema rezultata uspeha. Konačno veliki uspeh za vas, ok? Ovo mi se mnogo sviđa, ajde, baš mi je drago. Ajmo još ljubav da vidimo. Karma, opet karma. Let me start over with you. Želim da započnem iz nule sa tobom. Želim, znači, da imam sa tobom, da se pomerim sa tobom. Želim da mi daš novu šansu. I'm regaining emotional strength. Aha, kao da ova osoba skuplja snagu, znači, za vas. Kao da, isto tako, evo emotional strength, kao da ovo, evo, ne mogu da verujem šta sam ja pričala i evo potvrda. Ova osoba zna da može da vam veruje, ali skuplja hrabrost da vam otvori srce. Nije im to lako. Vi već znate iz kog razloga, ali evo skuplja snagu da otvori srce, pošto zna da inače vi odošte ovdje. TikTok, aha, bit će, znači neko zna da mu ističe vreme, prava ljubav. Wow, kako imate divno, prava ljubav. Eto, ljubav, jesam rekla, ljubav će ovdje da pobedi. Da znate. Ljubav pobeđuje, da znate. To je to. Ili vama tek takva ljubav, prava ljubav dolazi. Da znate, vi znate kako ovo rezonuje sa vašom situacijom. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Ja vam želim lijep dan. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas.